Roditelji su jutros ponovo došli pred zgradu kantonalne vlade, insistirajući na razgovoru sa premijerom. Prošlog petka protestovali su na istom mjestu i između ostalog tražili sistemsko rješenje za školovanje svoje djece po EDUS programu, ali i smjenu resornog ministra Elvira Kazazovića. Gospodin premijer je ponudio da svakog ponedjeljka znači imamo radni sastanak do rješavanja svih ovih problema, a također je pristao i da ispuni sve naše zahtjeve koje smo delegirali ovog jutra, a to su isplate plaća edukatorima koje nisu isplaćene za dva mjeseca, što hitnije pokretanje nastave, odnosno programa za djecu. Također smo iznijeli zahtjeve za smjenu savjetnika i direktora škole Vladimir Nazor. Istovremeno je u zgradi vlade održan i okrugli stol predstavnika roditelja, nevladinih organizacija i javnih institucija koje se bave školovanjem djece sa poteškoćama u razvoju sa resornim ministrom. Složili smo se da nevladine organizacije ne mogu pružati usluge obrazovanja. Znači one bi morale biti registrovane kao pravni subjekt gdje bi mogli da pružaju usluge obrazovnog sistema kao privatne i javne ustanove. Znači, ni na koji drugi način, isključivo na ovaj način. Složili smo se da imamo kapacitet 5 javnih ustanova u kantonu Sarajevo, koji ima sve mogućnosti i kadrovske i mogućnosti prostora da pruži usluge ovoj djeci i školskog uzrasta i djeci rane intervencije. I unutar EDUS-a ne misle svi roditelji isto. Dio njih nije htio prisustvovati sastanku sa ministrom. One koji su otišli optužuju da su dio interesne grupe ministra Kazazovića. Ukoliko su oni zadovoljni postojećim sistemom gdje pohađaju njihova djeca nastavu, primaju sve druge usluge, mi im želimo sve najbolje. Ovdje se borimo za našu djecu koja apsolutno nemaju adekvatnu uslugu u našim sistemu. Roditelji koji su prihvatili poziv pak smatraju da je ovim sastankom učinjen korak naprijed u rješavanju problema. Po prvi put evo, imamo ovakav okrugli sto sa različitim stručnjacima, sa roditeljima različitih djeca, čije su djeca različitih dijagnoza, do nevladinih organizacija gdje smo po prvi put čuli jasan zajednički stav. Roditelji djece sa poteškoćama u razvoju nadaju se da će uskoro biti riješen bar dio problema sa kojim se godinama suočavaju. Emir Klokić, Al Jazeera, Sarajevo.